želio vam svima i zahvaliti, jer bez svih u vas širokobriješki sport ne bi bio tu gdje je. Svi znamo da širokobriješki sport je jedan od brendova s kojim se Široki Brijeg predstavlja u Europi, svijetu i tu kod nas. A najviše zahvaljujući vama, dragi sportaši, vašem uloženom trudu, radu, znoju, treninzima i svemu tome smo tu gdje jesmo i s ponosom nosimo ime Širokog Brijega. Okupili smo se večeras da vam zahvalimo, čestitamo i zaželimo puno uspjeha u sljedećim godinama, da vam uručimo priznanja i da s ponosom nosite ime Širokog Brijega i god da ste upali u Europi svijetu. Hvala vam i živim. Dobro večer, štovani dame i gospodo, evo, zadovoljstvo mi je i ove godine da vas ovdje pozdravim. U prvom redu naše sportaše, radi kojih smo se večeras ovdje okupili, da im odajemo priznanje za ove uspjehe koji su oni tijekom prošle protekle sportske godine i rezultate kojima su oni nas počastili u svim mogućim sportovima. Evo, čuli smo i znamo to svi. Praktično, i što bi rekli ptice na grani, da je Široki Brijeg uistinu grad sporta. To je zahvaljujući, evo, u prvom redu, Bogu što nam je dao talenta, takve talente da možemo postići te rezultate, naravno i ljudima, svima onima koji su podržavali u prvom redu sponzore, pošto sport, kultura, znanost traži i troši, izravno ne donose novce, a za uspjehe u sportu potrebni su novci i bez ovih sponzora naravno tih rezultata ne bi moglo biti. A znamo da u ovoj državi, društvu u kojem živimo, puno toga sustavno nije riješeno, pa tako i najveći problem u sportu je naravno financiranje svih sportova. A evo, Široki Brijeg i ljudi Širokom Brijegu imaju razumijevanja i daju od sebe dosta da bi naši sportaši uistinu mogli postizati ove rezultate, a mi iz institucija trudimo se da podupiremo i u smislu stvaranja uvjeta da se mladi mogu baviti sportom. I mislim da smo tu donekle dosta toga i uspjeli postići. Zahvaljujući kao opet svima, našim gospodarstvenicima u prvom redu, ali naravno sad ovo treba održati i moramo se potruditi da na neki način izgradimo neke sustave od lokalne zajednice do više razine, da se ovaj sport uistinu na jedan kvalitetan način i prati i financijski. To nam je možda osnovna zadaća nas u institucijama, da se izborimo za financiranje kvalitetnije sporta. I naravno da će posle toga biti rezultata još ovakvih i bolji. U to ne sumnjam uopće, u Široki Brijeg, ne sumnjam uopće u ljude u ovim prostorima. Uvjeren sam da će biti i rezultata i sportaša. Evo, ja još jednom čestitam svima onima koji će dobiti priznanja u svim kategorijama i želim mi svakako uspjeha i narodnoj godini. Živjeli, hvala. Za nadu godine, djevojčice do 14. godina, ocjenjivački sud jednoglasno je proglasio Anu Jurilj, stolnoteniski klub Široki. Molim Anu da izađe ovdje na pozornicu. Ana Jurin rođena je 27. studenog 2003. godine u Širokom Brijegu. Članica je stolnoteniskog kluba Široki od 1. prosinca 2012. godine. Najveći uspjeh ostvarila je osvajanjem trećeg mjesta na ekipnom prvenstvu države za najmlađe kadete u Mostaru 2. veljače 2014. godine u paru s Marijom Lončar, ujedno najboljom prijateljicom i najvećom sportskom suparnicom. Anina želja za budućnost su studij tjelesnog odgoja ili vojna akademija. Igrati stolni tenis na visokoj razini te otići na europsku i svjetsku smotru najboljih stolnotenisačica. Za nadu godine, dječaci do 14 godina, ocjenjivački sud jednoglasno je proglasio Leo Hrkač, hrvatski rukometni klub Široki.
Leon Krkač, član je mlađe kadetske ekipe Hrvatskog rukometnog kluba Široki. Jedan je od onih koji su već nakon prvog treninga pokazali veliki talent i nadu bolju budućnost rukometa u Širokom. U 2014. godini Leo je prvo bio pozvan od ekipe Zrinskog da im se pridruži na velikom turniru u Beogradu. Nakon toga u travnju 2014. godine nastupio je za selekciju Herceg Bosne, mlađi kadeti, na međunarodnom turniru Terme Čatež u Sloveniji, osvojivši prvo mjesto. Krajem 2014. godine njegov rad i zalaganje nagrađeni su nastupom za prvu ekipu Hrvatskog rukometnog kluba Široki, koja je bez poraza uvjerljivo osvojila jesenski naslov u prvoj ligi Herceg Bosne. U idućoj sezoni Leo i širokobriješki rukometaši očekuju potvrdu odličnih igara i rezultata. Nada godine, dječaci do 14 godina, Leo Krkač, Hrvatski rukometni klub Široki. Za najuspješniju kadetkinju ocjenjivački sud jednoglasno je proglasio Marija Zelenika, Judo klub Borsa. Marija Zelenika rođena je 12. rujna 2000. godine. 21. prosinca 2013. Judo klub Viteza starije djevojčice prvo mjesto. 1. veljače 2014. Sveti Vlaho mlađe kadetkinje prvo mjesto. 8. veljače 2014. Judo klub Sveti Vlaho mlađe kadetkinje drugo mjesto. 15. ožujka 2014. Trebinje starije pionirke treće mjesto te kadetkinje prvo mjesto. 5. travnja 2014. prvo mjesto Herceg Bosne, Nova Bila, starije djevojčice prvo mjesto. 3. 5. 2014. prvenstvo BiH, starije djevojčice prvo mjesto. 10. 5. 2014. memorijalni turnir Mario Zebić, mlađe kadetkinje prvo mjesto, kadetkinje prvo mjesto. 31. lipnja 2014. Salona Open, mlađe kadetkinje drugo mjesto, te kadetkinje prvo mjesto. Najuspješnija kadetkinja, djevojčice 14 do 16 godina, Marija Zelenika, Judo klub Borsa. Za najuspješnijeg kadeta u 2014. godini ocjenjivački sud jednoglasno je proglasio Mateo Čolak, Hrvatski košarkaški klub Široki. Mateo Čolak rođen je 24. travnja 1998. godine. Član je Hrvatskog košarkaškog kluba Široki Primorka u kojem nastupa za kadetsku i juniorsku momčad. S nepunih 16 godina debitirao je za seniorsku momčad. Standardni je član prve petorke košarkaške reprezentacije Hrvatske, koja je nastupila na prvenstvu Europe u Latviji. Kao jedan od najtalentiranijih igrača Europe u svome godištu, sudjelovao je na Jordan Eye Campu u Barceloni. A priznanje ide ovogodišnjem, odnosno prošlosezonskom, bolje tako kazati, pobjedniku malo nogometne lige mjesnih zajednica općine Široki Brijeg. A pobjednik prošle sezone bila je mjesna zajednica Turčinovići i njoj ide ovo priznanje. Molim predstavnika Turčinovića da primi ovo priznanje. A posebno priznanje ide u ruke predsjednika Sportskog saveza grada, odnosno općine, u to vrijeme Širokog Brijega, gospodinu Predragu Naletiliću. Molim gospodina Predraga Naletilića da iziđe ovdje na pozornicu i primi zahvalnicu i umjetničku sliku iz ruku novog predsjednika Sportskog saveza, gospodina Zeljke. Molim vas za jedan pljesak za gospodina Naletilića. A posebno priznanje radio postaje Široki Brijeg stalnom medijskom promotoru malonogometne lige mjesnih zajednica grada Široki Brijeg i izbora najuspješnijih športaša kao i ostalih aktivnosti saveza. Ovo priznanje primit će ravnatelj radio postaje Široki Brijeg gospodina Mario Marušić, a priznanje uručuje gospodin Josip Kožulo, predsjednik Skupštine Športskog saveza Širokog Brijega.
najuspješniju juniorku. Ocjenjivački sud jednoglasno je proglasio Anđela Soldo, karate klub Široki. Anđela Soldo rođena je 14. ožujka 1999. godine u Mostaru. Ide u drugi razred gimnazije fra Dominika Mandića, karateom se bavi od svoje 7. godine. 2014. godine je godina koju zasigurno želi ponoviti. Postala je viceprvakinja BiH te osvojila srebro i broncu na izbornim turnirima, kao i na mnoštvo medalja na drugim natjecanjima. Sudjelovala je na prvenstvu Balkana i prvenstvu Europe. Planira se još dugo baviti karateom. U 2015. godini čeka je državno juniorsko prvenstvo te pokušaj plasmana na balkansko i svjetsko prvenstvo. U svemu ovome velika su joj potpora treneri Ivan Mandić i Žarko Kraljević, kojima se zahvaljuje na svemu. Najuspješniji sportaš junior jednoglasnom odlukom ocjenjivačkog suda je Ivan Kvesić, karate klub Široki Brijeg. Ivan Kvesić rođen je 13. listopada 1996. godine u Mostaru. Karate trenira od svoje 7. godine, nositelj je crnog pojasa prvi dan. Pohađao je Širokobriješku gimnaziju fra Dominika Mandića, a školovanje u 4. razredu nastavio u Zagrebačkoj 13. gimnaziji. Trenutačno u Zagrebu živi i trenira karate te nastupa za karate klub Hercegovina Zagreb, s kojim se u 12. mjesecu okitio titulom ekipnog seniorskog prvaka Hrvatske. Trener mu je Daniel Vučić. Rezultati: nastup na svjetskom seniorskom prvenstvu Bremen Njemačka, balkansko prvenstvo za seniore, drugo mjesto pojedinačno, drugo mjesto ekipno sa reprezentacijom. Prvenstvo Zagreba, treće mjesto pojedinačno, prvo mjesto ekipno. Prvenstvo Hrvatske za seniore Rijeka, ekipno prvo mjesto. Sport Life Club Zagreb, prvo mjesto. Zagreb Karate Fest, treće mjesto i prvo mjesto. Kup Budimpešta, drugo mjesto. Međimurje Open Čakovec, prvo mjesto. Ivan je još kao junior, s nepunih 18 godina nastupio osim juniorske i u seniorskoj reprezentaciji Hrvatske. Prvo od ova tri posebna priznanja odlukom Upravnog odbora Sportskog saveza grada Širokog Brijega za razvoj i popularizaciju širokobriješkog sporta ide u ruke Romea Bilinovca. Romeo Bilinovac rođen je 28. travnja 1969. godine u Mostaru. Kao igrač košarkaškog kluba Mladost igrao je za sve selekcije kluba. U 20-godišnjoj trenerskoj karijeri najviše u hrvatskom košarkaškom klubu Širokom trenirao je sve klubske selekcije. Kao trener osvojio je titule prvaka BiH sa svim klubskim selekcijama. Sudjelovao je u selekcioniranju i treniranju poznatih igrača Hrvatskog košarkaškog kluba Široki, koji su ostvarili značajne klubske i reprezentativne karijere. Stanka Barača, Darka Planinića, Borisa Barača, Jozu Brkića, Josipa Vilnovca, Josipa Naletilića, Josipa Mikulića, Domagoja Bošnjaka, Domagoja Vubala, Ivana Karačića, Mateja Čolaka i druge. Godinama je angažiran kao trener mlađih reprezentativnih selekcija Hrvatske. Jedan je od utemeljitelja i stručni voditelj Košarkaške akademije Herceg Bosne, koja je svojim djelovanjem u posljednjih nekoliko godina postigla značajne rezultate na popularizaciji i razvoju košarke na prostorima Herceg Bosne. Trenutačno radi na mjestu šefa struke omladinskog pogona Hrvatskog košarkaškog kluba Široki i kao trener u stožeru kadetske reprezentacije Hrvatske. Posebno priznanje za razvoj i popularizaciju širokobriješkog sporta Romeo Bilinovac. Priznanje je trebao dobiti i biciklistički klub Široki, međutim njihovi predstavnici ispričali su se zbog bolesti i oni večeras nisu ovdje s nama. Ali evo, Marinko će pročitati na temelju čega priznanje ide i u ruke biciklističkog kluba Široki. Njima će ovo priznanje biti uručeno prvom sljedećom prigodom. Biciklistički klub Široki je nestranačka, nevladina, neprofitna udruga građana osnovana 19. rujna 2012. godine u cilju promicanja, razvitka i unapređenja biciklističkog športa
kako na području Širokobrijega, tako i cijele Hercegovine. Klub je osnovan kako bi njegovi članovi svojom angažiranošću unaprijedili i omasovili biciklizam u Hercegovini, a ujedno pojačali svijest kod ljudi o značaju biciklizma kao športa, ali kao zdravog načina života. Organizirali su nekoliko biciklističkih događanja, utrka Kupa Širokobrijega 2012. Tiha vožnja, zimska razjada, a sudionici su i osvajači medalja na navedenima te na utrkama u Ljubuškom, Mostaru, Livnu, Doboju, Bogošći, Tuzli, Banjoj Luci, Bihaću, Vlasenici, Sarajevu, Makarskoj, Šibeniku. Također uključeni su i u aktivnosti oko promoviranja bicikla kao alternativnog sredstva za prijevoz te u projekte izgradnje biciklističke mreže na području Hercegovine. U prilog ovome govori da je u vrlo kratkom razdoblju postojanja kluba pristupilo 50 novih članova, a svakog dana javljaju se novi zainteresirani. Od lipnja 2014. godine član su Športskog saveza Širokobrijega, a od siječnja 2015. godine punopravni član Biciklističkog saveza Bosne i Hercegovine. Posebno priznanje za razvoj i popularizaciju širokobriješkog sporta Biciklistički klub Široki. A posebno priznanje za razvoj i promociju širokobriješkog sporta dobiva Hrvatsko planinarsko društvo Čvrstica. Hrvatsko planinarsko društvo Čvrstica osnovano je u lipnju 2012. godine. Trenutačno broji 80 članova. Do sada uspješno završene dvije planinarske škole kroz koje je prošlo preko 30 polaznika. Preko Hrvatskog planinarskog društva Čvrstica pokrenuta je sekcija GSS-a koja ima 20 članova i koja je veoma aktivna u zaštiti i spašavanju ljudskih života i imovine. Hrvatsko planinarsko društvo Čvrstica je uredila projekt prve pustolovne utrke Široki brijeg Mosor u kojoj su sudjelovala 52 natjecatelja. Drugi jako bitan projekt i prvi u našoj županiji, a i jedan od ozbiljnijih u regiji, projekt je umjetne stijene, gdje je napravljena umjetna stijena u visini od 10 metara i širine 5 metara. U budućnosti će se stijena još nadograđivati. Prvi dio projekta je završen i već se krenulo sa penjanjem. Gospodin Ivan Zeljko, predsjednik Sportskog saveza, uručit će još jedno priznanje, a sljedeće priznanje tiče se najkorektnijeg poteza godine, trofej Fair Play. Trofej Fair Play odlukom ocjenjivačkog suda dobiva Josip Bilinovac, Hrvatski košarkaški klub Široki. Josip Bilinovac, kapetan je Hrvatskog košarkaškog kluba Široki. Rođen je 30. prosinca 1990. godine. Visok je 190 cm, igra na poziciji braniča. S juniorima Širokog postao je državni prvak. Vrlo brzo postao je član seniorske momčadi s kojom se više puta osvajao prvenstvo i kup VIH. Bio je član juniorske reprezentacije Hrvatske koja je 2008. godine na europskom prvenstvu u Grčkoj osvojila brončanu medalju, te godinu kasnije na svjetskom prvenstvu na Novom Zelandu također brončanu medalju. Bio je i član B reprezentacije Hrvatske. Ljetos je nakon ispadanja kluba iz ABA lige u trenutku kada su gotovo svi igrači prve momčadi napustili Široki i Bilinovac je imao primamljivih ponuda od Igokeje, Zadra i drugih klubova. No, Bilinovac je odbio sve i u teškim trenucima ostao vjeran matičnom klubu koji mu je mogao ponuditi samo dvostruko manji ugovor nego ga je imao do tada. Bilinovac je ostao i srcem poveo pomlađenu momčad u novu sezonu. Kako je sezona odmicala, klub se suočio s ozljedama. Vrlo često je morao na put sa svega desetoricom igrača i Bilinovac je bio ozlijeđen, ali nijednu utakmicu nije izostao. Igrao je i pod injekcijama samo da bi pomogao klubu. Na pitanje zašto ljetos nije otišao u drugi klub za magazin Hrvatska košarka iz Zagreba izjavio: "Ne bi bilo pošteno otići iz kluba kada je u teškom stanju. Bez obzira na ponude, ipak je meni Široki više dao nego ja njemu. Zbog privrženosti klubu, zbog poštenog odnosa, uzornog športskog ponašanja i vjere u bolje sutra, Josip Bilinovac zaslužio je trofej Fair Play za 2015. godinu." Trofej Fair Play za 2014. godinu, malo pristalo je dvarinka za prošlu,
ali nije bitno, bitno je da je Josip pokazao se još jednom kao veliki sportaš koji voli svoj klub, svoj hrvatski košarkaški klub Široki i svoj grad Široki Brijeg. Široki uvijek na prvom mjestu, dakle opravdalo se i ovom slučaju i prije malo glazbe proglasit ćemo i najuspješnijeg trenera u 2014. godini. Molim još jednom gospodina gradonačelnika grada Širokog Brijega Miru Kraljevića da nam se pridruži ovdje na pozornici. Glazbenici će se pripremiti za malo svirke nakon dodjele ovog priznanja za najuspješnijeg trenera. A najuspješniji trener u 2014. godini odlukom ocjenjivačkog suda je Daniel Vučić, karate klub Široki Brijeg. Daniel Vučić je profesor i sporta, kineziolog, trenutačno polaznik poslijediplomskog doktorskog studija kineziologije u Splitu. Već 13 godina vodi uspješno karate klub u Širokom Brijegu. Proteklih godina barem jedan član kluba uvijek predstavlja i brani boje reprezentacije na europskom prvenstvu ili svjetskom prvenstvu u karateu. Tako je i u 2014. pod njegovom trenerskom palicom klub osvojio niz državnih, međunarodnih i regionalnih medalja kako u mlađim, tako i u seniorskom uzrastu. Na seniorskom svjetskom prvenstvu u Bremenu četiri natjecitelja branila su boje Hrvatske, među njima i dvojica širokobriježana, braća Anđelo i Ivana Kvesić. U 12. mjesecu protekle godine ekipa koju je vodio postala je seniorski prvak Hrvatske, među njima su bila i braća Anđelo i Ivan Kvesić, te četiri natjecateljice koji su državni prvaci, prvakinje izborili su plasma na europskom prvenstvu u Švicarskoj. Pored kluba u Širokom Brijegu glavni je trener te jedan od članova tima, kako u stručnom, tako i u tehničkom i organizacijskom dijelu karate kluba Hercegovina Zagreb, koji je već niz godina jedan od tri najuspješnija, a u protekloj godini i najuspješniji klub u Republici Hrvatskoj. Najuspješniji trener Daniel Vučić, karate klub Široki Brijeg. Uprave Sportskog saveza Širokog Brijega za dugogodišnji izniman doprinos u razvoju i promicanju širokobriješkog sporta. S obzirom da ova priznanja odlukom Upravnog odbora Sportskog saveza Širokog Brijega dobivaju posthumno profesor Stanko Jelčić i također posthumno Ante Mišo Pavlović, uz njih ovo posebno priznanje dobiva i Ivan Mandić Manda. Ovo je možda i pravi trenutak da minutom šutnje, dragi prijatelji, dame i gospodo, odamo počast svim sportašicama i sportašima koji više nisu s nama, a koji su ugradili djeliće svoga života u sportske uspjehe širokobrijeških momčadi, širokobrijeških klubova i branili boje svoje općine, svoga grada Širokog Brijega. Molim vas da im minutom šutnje odamo dužnu počast. Počivali u miru Božjem. Dakle, kako sam već rekao, Upravni odbor Sportskog saveza dodjeljuje tri posebna priznanja za dugogodišnji izniman doprinos u razvoju i promicanju širokobriješkog sporta. Molim gospodina Karla Soptu, tajnika Sportskog saveza općine Široki Brijeg,
da se pripremi za dodjelu priznanja. Prvo ovo posebno priznanje ide posthumno za profesora Stanka Jelčića Čanku. Priznanje će u njegovo ime primiti gospodin Igor Jelčić. Širok izgled je ponosno što ga je primio otvorena srca, a pokojni Čanka mu je znao uzvratiti. Nakon završetka fakulteta za fizičku kulturu, Stanko je stigao na široki brijeg među gimnazijalce koji su ga voljeli i cijenili. Na asfaltnom vanjskom terenu između crkve i gimnazije Čanka je udario temelje širokobriješkoj košarci 5. travnja 1974. godine. Službeno je pokrenuo košarkaški klub Mladost, koji se sada zove Hrvatski košarkaški klub Široki. Sa svojim je košarkašima rastao od Hercegovačke košarkaške lige do nekada vrlo jake Prve republičke lige BiH. I u ratu je ostao svoje košarkaše. Nije dopustio da se klub ugasi, premda su i on i košarkaši parket morali zamijeniti vlažnim brojevima na braniku domovine i hrvatstva. 1992. godine u jeku ratnih događanja Stanko je sudjelovao u utemeljenju Hrvatskog košarkaškog kluba Zrinski. Stanko je bio jedan od utemeljitelja Košarkaškog saveza Herceg Bosne 18. travnja 1994. godine, te prvi izbornik košarkaške reprezentacije Herceg Bosne. Tragovi profesora Jelčića u športu našeg grada i Herceg Bosne ostali su zauvijek. Na maloj granitnoj ploči u športskoj dvorani na Širokom brijegu, bijelim slovima uz njegov lik je zapisano: ovdje si stvorio košarku, ovdje si živio s košarkom, ovdje si umro s košarkom. I s time je zapravo sve kazano. Posebno priznanje za dugogodišnji izniman doprinos u razvoju i promicanju širokobriješkog sporta. Profesor Stanko Jelčić Čanka, posthumno. Sledi dodjela još jednog posebnog priznanja Upravnog odbora Sportskog saveza za dugogodišnji izniman doprinos u razvoju i promicanju širokobriješkog športa. Priznanje dobiva Ante Mišo Pavlović, posthumno. Molim gospodina Ivana Zeljku da se pripremi za uručenje priznanja koje će primiti gospodin Marin Pavlović, sin pokojnog Ante. Prošlo je 27 godina od kada nas je iskršen teškom bolešću napustio Ante Pavlović Mišo. Za mnoge koji prate i poznaju širokobriješki nogomet, najbolji čuvar mreže kojeg smo ikada imali. Mišo je bio duša i srce tadašnje amaterske Mladosti, pravi broj 1. Imao je ponude za prelazak u druge, jače i veće klubove, ali nikada nije napustio pecaru. U sezoni 1972-73. Mladost je osvojila prvo mjesto u tadašnjoj jakoj hercegovačkoj zoni u čuvenom sastavu. Pavlović, Marinko Čužić, Pinjuh, Leko, Činić, Mandić, Miljenko Čužić, Marin Hrkać, Skoko, Banožić, Vlado Hrkać. Mišo je bio po mnogima najzaslužniji za naslov prvaka i ulazak u viši stupanj natjecanja. Dokaz je tomu fantastična gol razlika 110-11. Pljeskali su mu domaći, ali protivnički navijači, pa izbirljivo mostarsko gledalište nakon što je Mladost pod Bijelim brijegom svladala Lokomotivu s 1-0. Na toj utakmici čudesno branio više od 20 takozvanih neobranjivih udaraca. Neobranjivih za obične vratare, ne i za Mišu, jer Mišo nije bio običan vratar. Nakon utakmice prišao je i čestitao vratar Veleža i tada najbolji jugoslavenski čuvar mreže Enver Marić. Svaka čast majstore, rekao je Marić stiskajući ruke Miši. Kao izraz posebnog divljenja i priznanja, Marić je Miši uručio dar svoje vratarske rukavice. Veći kompliment Mišo je teško mogao dobiti, pa je nakon toga s još više žara i s još većim žarom i umijećem godinama pobirao pljesak publike na pecari, te svuda gdje je čuvao vrata Mladosti. U velikoj i žestokoj konkurenciji odličnih čuvara mreže amaterske Mladosti i profesionalnog širokobrijega, Ante Mišo Pavlović bio je jedan i jedini, vječan i nezaboravan. Posebno priznanje za dugogodišnji izniman doprinos širokobriješkom sportu
Ante Mišo Pavlović, posthumno. Slijedi, dame i gospodo, dodjela još jednog ovakvog priznanja za dugogodišnji izniman doprinos razvoju i promicanju širokobriješkog sporta. Molim gospodina Zdenka Kraljevića, predsjednika zavičajne zajednice Široki Brijeg u Zagrebu, da se pripremi za uručenje priznanja. A ovo posebno priznanje odlukom Upravnog odbora Sportskog saveza Širokog Brijega dobiva Ivan Mandić Manda. Ivan Mandić Manda rođen je 29. prosinca 1949. godine na Uzarićima. Gimnaziju je završio u Širokom Brijegu te Pedagošku akademiju Fizička kultura u Zagrebu. 1972. je počeo raditi kao nastavnik u osnovnoj školi Mostarsko blato u Biogradcima, gdje je ostao do jeseni 1979. godine kada prelazi u osnovnu školu Široki Brijeg, gdje ostaje do mirovine. Sudionik je Domovinskog rata od 1991. do 1995. godine. U mlađim danima se bavio malim i velikim nogometom, te 10 godina nastupao kao igrač i trener i klubski član uprave. 1973. zajedno s profesorima fizičke kulture Stankom Jelčićem i Dragom Zovkom čini inicijativni odbor za osnivanje košarkaškog kluba Mladost, gdje do 1980. godine obnaša dužnost trenera mladih uzrasta te pomoćnog trenera seniora. Iz tog razdoblja izrasli su igrači kao što su Zlatan Penavić, Damir i Davor Vasi, Miljenko Matković, Karlo Sota, Goran Penavić, Tihomir Zovko i mnogi drugi. 1980. prelazi na Pecaru gdje preuzima omladinski pogon nogometnog kluba Mladost i tu ostaje do početka Domovinskog rata. Iz tog razdoblja mnogo igrača je napravilo izuzetne nogometne karijere kao što su Vlado Glavina, braća Zoran i Stanko Bubalo, braća Anđelko i Mario Marušić, Robert Lončar, Mario Bazina. Krajem 1995. godine Manda se vraća u Hrvatski košarkaški klub Široki u svojstvu voditelja i trenera škole košarke gdje ostaje do ljeta 2010. godine. Iz tog razdoblja veći broj mladih košarkaša je osposobljen za vrhunske rezultate. Stanko i Boris Barać, Filip Kraljević, Josip Naletelić, Josip Bilnovac, Domagoj Bošnjak, Ivan Karačić, Josip Nikulić i mnogi drugi. Godine 2010. oživljava ženski košarkaški klub i nakon godine rada uključuje se u nadjecanje Lige mladih Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Tijekom Domovinskog rata vodio je ekipu 83. domobranske pukovnije u malom nogometu s kojom je postigao odlične rezultate. Najveći doprinos u tim uspjesima dali su Boba Grbešić, Robert Grbešić, Zdenko Jelić, Stanko Bubalo, Zvone Galić, Mario Roti. Pored ovoga, 4 godine vodio ekipu stokilaša u Rakitnu, gdje su osvojena po 2 prva i druga mjesta. Sudjelovao je u organizaciji malih olimpijskih igara osnovnih škola Hercegovine prije rata, te županijskih igara nakon rata. Tu su posebno uspješni košarkaši i atletičari od 1973. do 1980. U vremenu prije rata sudjelovao je kao igrač, voditelj ili organizator malonogometnih turnira sela. Poslije rata bio je suorganizator Lige mjesnih zajednica općine Široki Brijeg do odlaska u mirovinu. Posebno priznanje za izniman dugogodišnji doprinos razvoju i promicanju širokobriješkog sporta Ivan Mandić Manda. Gospodin Mandić, nažalost, večeras nije s nama, priznanje će mu naravno biti uručeno prvom sljedećom prigodom. A odlukom jednoglasnom ocjenjivačkog suda za najuspješniju momčad 2014. u Širokom Brijegu proglašen je Šahovski klub Široki Brijeg. Priznanje će primiti internacionalni majstor Željko Bogut, kapetan pobjedničke momčadi i sam dvostruki prvak Bosne i Hercegovine. Šahovski klub Široki Brijeg osnovan je 1996. godine.
Odmah po osnivanju šahovski klub Široki Brijeg postaje članom Šahovskog saveza Herceg Bosne i za kratko vrijeme, zahvaljujući bogatim programskim aktivnostima, postaje jedan od najaktivnijih članova saveza. Godišnje program rada kluba obuhvaća sljedeće aktivnosti. Prvenstvo kluba za seniore, žene i juniore, otvoreno prvenstvo Širokog Brijega, prvenstva škola, uskrsni turnir, simultanke, brzopotezni turniri, božićni turnir, sudjelovanje na kupu Šakovskog saveza Herceg Bosne, sudjelovanje u prvoj ligi Šakovskog saveza Herceg Bosne, sudjelovanje u premijer ligi BiH. Pored ovih aktivnosti, članovi kluba sudjelovali su na mnogim ekipnim i pojedinačnim međunarodnim natjecanjima. Uz natjecateljske aktivnosti kluba održava se škola šaka za različite uzraste. Klub ima dobru suradnju sa osnovnim i srednjim školama, a rezultat su mnogobrojni nastupi i osvojena prva mjesta na školskim natjecanjima u organizaciji Šakovskog saveza Herceg Bosne i županijskim igrama. Najvažniji ekipni uspjesi Šakovskog kluba su pobjednici ukupno 8 kup natjecanja Šakovskog saveza Herceg Bosne za seniore i 2 kup natjecanja za žene. Prvaci Bosne i Hercegovine, pobjednici Premier Lige BiH za 2012. i 2014. godinu. Prvaci Šakovskog saveza Herceg Bosne 2003. godine. Sudjelovali su kao predstavnici BiH na 3 kupa europskih klubova 2006. u Austriji, 2008. u Grčkoj i 2012. godine u Izraelu. Poseban događaj koji Široki Brijeg promovirao na međunarodnoj šakovskoj mapi je simultanka bivšeg svjetskog šakovskog prvaka Garija Kasparova 2010. godine. Članovi kluba koji su ostvarili priznate šakovske rezultate u seniorskoj konkurenciji su Željko Bogut, Ivan Galić, Aleksandra Dimitrijević, Ante Brkić, Vladan Palac, Bojan Kurajica i Milan Bukić. Najbolje seniorske rezultate ostvarili su Jure Matijević, Domagoj Bošnjak, Dario Sesar, Ante Šaravanja, Ivan Matijević, Antonija Bošnjak i Marijana Bošnjak. Šakovski klub Široki Brijeg imao je od osnivanja do danas samo 2 predsjednika, dr. Vlatko Krešić od 1996. do 1998. godine i Blago Vukoja od 1998. do danas. Najvažniji sponzori kluba su građevinsko poduzeće Herin Široki Brijeg gospodina Vladislav Bevanda i gradonačelnik Širokog Brijega gospodin Miro Kraljević, na čemu šakisti iskreno zahvaljuju i ovom prigodom. Premijer Liga BiH utemeljena je 2002. godine i u njoj nastupa samo 10 najboljih klubova u BiH, a po kvaliteti igrača smatrala se jednom od najkvalitetnijih u Europi. Šakovski klub Široki Brijeg pobjednik je Premijer Lige BiH za 2014. godinu, a natjecanje je bilo od 7. do 15. lipnja 2014. godine u Neumu. Drugoplasirana je bila ekipa Šakovskog kluba Bosna i Sarajeva, inače četvrostruki prvaci Europe ili šestruki prvaci BiH. Za pobjedničku ekipu Širokog Brijega nastupili su Željko Bogut, Vladan Palac, Ante Brkić, Bojan Kurajica, Aleksandra Dimitrijević, Milan Vukić i Blago Vukoja. Najuspješnija momčad Širokog Brijega za 2014. godinu, Šahovski klub Široki Brijeg. Za najuspješniju sportašicu seniorku, ocjenjivački sud jednoglasno je proglasio Martina Ivanković, atletski klub Široki Brijeg. Martina Ivanković, osnovnu školu završila je na Kočarinu, a gimnaziju Fra Dominika Mandića na Širokom Brijegu. Akademske 2009-2010. upisala je fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti, studij fizička kultura u Mostaru. Diplomirala je 3 godine poslije, a magistrirala 11. srpnja 2014. godine s prosjekom ocjena 4,7. Početkom ove akademske godine počela je raditi na Fakultetu studija fizičke kulture kao asistentica na kolegiju atletika. Martinin sportski put kreće od drugog razreda osnovne škole kada je počela sa treninzima karatea, a nakon 2 godine i sa treninzima atletike u atletskom klubu Mostar, jer je u to vrijeme to bio jedini atletski klub na ovim prostorima.
Ubrzo je u Ljubuškom osnovan atletski klub Ljubuški koji ima pravu atletsku stazu, gdje je trener poznati atletičar, višestruki prvak i rekorder BiH Dinko Pokrajčić, a koji je i danas Martinin trener. Sve do završetka srednje škole bila je aktivna natjecateljica svih prvenstava kako BiH, tako i Hrvatske, međunarodnih natjecanja i raznih mitinga i osvajala brojna odličja. U početku za Hrvatski atletski klub Ljubuški, a kasnije za atletski klub Široki i atletski klub Split. Martina je prvakinja i BiH i Hrvatske, pobjednica mnogobrojnih mitinga, više puta nastupala i za reprezentaciju. U više navrata proglašavana je nadom godine najboljom juniorkom i najboljom športašicom Širokog Brijega. Kada je upisala fakultet, učenje je bila primarna stvar, tako da nije mogla ukomponirati odlične ocjene i redovan studij s profesionalnom atletskom karijerom, pa je atletika stavljena u drugi plan. Nikada nije bila zapostavljena, uvijek se tu našao koji trening, ali nikada dovoljno za neko veliko natjecanje. Pri kraju studija nastavila je s jačim treninzima i tako je nakon 4 godine pauze od službenih nastupa u prošloj godini osvojila 2 brončane medalje na državnom prvenstvu, a ove godine na državnom prvenstvu održanom prošlog vikenda skoro ih potvrdila, osvojivši brončanu medalju u trci na 60 metara i 4. mjesto u disciplini 60 metara prepone. Ovo je bilo prvo natjecanje ove godine koje joj je, kaže, dalo još više poticaja i motivacije za daljnji trening i rad, pa će sada pokušati malo više posvetiti se atletici i u svoj grad donijeti još pokoju državnu medalju. Sportašica godine Martina Ivanković, atletski klub Široki Brijeg. Ocjenjivački sud i u ovom slučaju bio je jednoglasan i proglasio za najuspješnijeg sportaša seniora godine 2014. u Širokom Brijegu sljedećeg sportaša. Njegovo ime je Anđelo Kvesić, karate klub Široki Brijeg. Anđelo Kvesić rođen je 8. lipnja 1995. godine u Mostaru. Karate trenira od 6. godine, nositelj je crnog pojasa prvi dan, seniorski reprezentativac Hrvatske. Završio je Širokobriješku gimnaziju Fra Dominika Mandića. Danas je student Kineziološkog fakulteta u Zagrebu, gdje živi i trenira karate te nastupa za karate klub Hercegovina Zagreb, s kojim se u 12. mjesecu okitio titulom ekipnog seniorskog prvaka Hrvatske. Rezultati: prva Hrvatske u teškoj kategoriji seniora u 21 iznad 84 kg vijeka, nastup na svjetskom seniorskom prvenstvu Bremena Njemačka s reprezentacijom Hrvatske, balkansko prvenstvo za seniore Ohri, 2. mjesto ekipno sa reprezentacijom, prvenstvo Hrvatske za seniore ekipno Rijeka, 1. mjesto, Tatami Kup Budimpešta, 1. mjesto, Zagreba Karate Fest, 1. mjesto, Međimurje opet 1. mjesto, prvenstvo Zagreba 1. mjesto. Sportaš godine u seniorskoj konkurenciji Anđelo Kvesić, karate klub Široki Brijeg. Još jednom iskrene čestitke dobitnicima svih priznanja, a u ime svih dobitnika zahvalit će se kratko Josip Bilinovac. Molim gospodina Bilinovca da nam se pridruži ovdje na pozornici i zahvali u ime svih dobitnika večerašnjih priznanja. Evo, dobro večer svima prisutnima. Znači, želim se u ime dobitnika zahvaliti Športskom savezu Širokog Brijega, znači što su izdvojili svoje vrijeme da bi popratili sve naše uspjehe i stvarno ne mogu reći koliko smo zahvalni to njihovom uloženom trudu. Također želim se zahvaliti svim upravama, trenerima pogotovo i naravno navijačima koji su izdvojili svoje vrijeme pa i novce da bi sudjelovali u svemu tome, da bi mi mogli postići što bolje rezultate. Hvala lijepo. Hvala lijepo.